smijelo pričat, ne smijelo. Jo, ovdje nije bojiš nepečenca, tu možeš jesti, znači jesti, tako što je. To ležiš ti leć, češko pašče. Da, sve je jebote dan. Nisam legao. Miće, vidi ti šta se jebate, a lijepo je. Miće, kuruza vruća. Pečenca vruća. Aj, hoćete to moći pojesti, to hoćete. No. To ne mogu, nemo, Bože moj, malas. Dođe gost. Kad dođe gost, mi ćemo se najesti. Kako tu paša, tu paša. Ma rođa, sad ti moj jede da ja dišim. I ti iš ti. Nogi ima na visarnoga. Ajde. No, ti jediš, a ja gledam. Što koriči vaš ovdje su lijepa, baš lijepa. Evo ja znam, gdje mi je lijepo. I meni nikad je lijepo, evo moje snajice ide. Gdje? Najvjerojatno. Crveno auto. Ona. Yes. Samo je bo. Ušte, hvala. To krta su rušine. Ajde, ja sebe, ja sebe kad prijeti. Ne, ne. Ije sam se na kako. Sređače. Ma sa uši. To mi je. Dobre, ljudi.